Bok svima, putujemo u Orahovicu, mali slavonski grad smješten na obroncima Krndije i Papuka. Orahovica se nalazi u dolini kroz koju protječe rijeka Vučica, okružena je predivnim parkovima i prirodnim ljepotama u kojima se nalazi poznato Orahovačko jezero. Omiljeno je to kupalište u ovom dijelu Slavonije, a iznad jezera se nalazi srednjovjekovna utvrda Ružica grad. Park prirode Papuk zove vas u šetnju ili vožnju biciklom, na svjež zrak i nezaboravne izlete. U ovom videu putujemo u smjeru najveće slavonske planine i parka prirode Papuk, podno kojeg se smjestila Orahovica. Mala Švicarska, kako je od milja zovu, a poznata je i kao grad blizanaca. Grad u koji dolazim otkad znam za sebe i u kojem sam provodio najljepše dane djetinjstva i u kojem se, zahvaljujući obiteljskim korijenima, i danas rado vraćam. Udahnuti svjež planinski zrak punim plućima, uživati u parkovima, potocima, predivnim šumama s jedne i nepreglednom ravnicom s druge strane, to možete samo u Orahovici. Zahvaljujući kvaliteti zraka ovdje je nekad bilo poznato lječilište za plućne bolesnike, a danas u Orahovici postoji i odmaralište Crvenog križa u koji često dolaze školarci na školu u prirodi. Ono što je najvažnije što želim izdvojiti, vodim vas na najveće prirodno kupalište i odmorište u Slavoniji, poznato Orahovačko jezero. Jezero oslonjeno na park prirode Papuk, iznad kojeg se nalazi najstarija i najveća srednjovjekovna utvrda na ovim prostorima, Ružica grad. U povijesnim spisima poznata je i kao srednjovjekovna utvrda Orahovica, s koje pogled s jedne strane puca na vrhove i obronke Papuka, a s druge na nepreglednu panonsku ravnicu. Tu je još jedno akumulacijsko jezero poznato kamenoloma Radlovac, jezero Hercegovac, na kojem imate i veliki zipline ako ste ljubitelji adrenalina. Na sve ove lokacije možete doći automobilom, a do Ružice grada imate nekoliko minuta pješice planinarskim stazama. Isplati se, vjerujte. Najveća turistička atrakcija ipak je Orahovačko jezero, na koje možete stići pješice, biciklom, turističkim vlakićem ako vozi ili automobilom. Jedino što ovdje trebate platiti je parkiranje na parkirnom automatu, a sve ostalo, dolazak i boravak na jezeru, potpuno su besplatni. U samoj blizini jezera brojne su vikendice i apartmani idealni za najam i odmor u prirodi, daleko od gradskih gužvi i svakodnevnog stresa. Ako poželite kampirati, možete i to. Bilo gdje uz jezero pronađite mjesto u prirodi, postavite šator, a komunalni redar sam će doći pozdraviti vas i naplatiti simboličnu pristojbu od nekoliko eura za kampiranje. Ono što je važno, vatru ne smijete paliti bilo gdje. Zato imate posebno označena mjesta pripremljena za roštiljanje, a uz to imate postavljene i stolove i klupe, što je također odlična stvar. Zahvaljujući europskim fondovima i projektima i ulaganju u turizam, besplatno možete koristiti i tuševe, pitku vodu, sanitarne čvorove i svlačionice. Zapravo, vi samo trebate ovdje doći i prepustiti se uživanju u prirodi. Iako se nalazi u prirodnom okruženju, Orahovačko jezero zapravo je umjetno jezero. Nastalo je 1961. kad se gradio umjetni nasip. Iako je umjetno, ima vlastite prirodne izvore na planini koji omogućuju da u jezero stalno dotječe svježa voda, tako da slobodno mogu reći da se ovdje možete opuštati i kupati u pravom prirodnom ambijentu. Ovo jezero godišnje posjeti više od 200.000 gostiju. Zahvaljujući vrijednim ljudima, svake godine se u zimsko vrijeme jezero ispusti i očisti da bi bilo spremno za sljedeću kupališnu sezonu. Puno lijepih fotografija, aktualnosti i informacija možete naći i u Facebook grupi Orahovačkog jezera. Ekipa je tamo stvarno aktivna, a možete dobiti odgovore i na sva pitanja koja vas zanimaju vezano uz samo jezero. Lijepo je ovdje i zimi. Kada padne snijeg, bajkovita zimska idila poziva na nezaboravne zimske radosti. Evo, tako je nedavno održano i natjecanje u sankanju, a iz turističke zajednice u okviru projekta razvoja ovog turističkog odredišta najavili su i planove izgradnje 2 skijaške staze. Tu se već nalazi adrenalinski park, čiji dio sa ziplinom već je otvoren na obližnjem jezeru Hercegovac, podno kamenoloma Radlovac. Ova dva jezera uopće nisu jako udaljena, svega nekoliko minuta pješice jedno od drugog. A Orahovačko jezero dugo je 208 metara. Širina mu varira od nekih 48 do 85 metara, a površina mu je promjenjiva, ovisno o vodostaju. Kreće se od 1,5 do 1,7 hektara. U jezeru se nalazi 65.000 prostornih metara pitke vode. U jednom dijelu je plitko i pogodno za neplivače, a plivački dio na sjevernijoj strani kreće se od 1,5 m dubine pa sve do nekih 8 ili 9 metara dubine kod poznate brane, odnosno skakaonice. Duljina obale jezera je 570 metara. Zahvaljujući uređenosti i ulaganjima, šetnica uz jezero ima i javnu rasvjetu, pa je predivno za šetnju i u večernjim satima.
U šumskoj hladovini nalaze se novo izgrađeni bungalovi za odmor i noćenje, a tu je i novo odmaralište, odnosno restoran hotel, koji će uskoro otvoriti svoje vrata. U samo jezero možete naći i puno rekreativnih sadržaja, od dječjeg igrališta, sportskih terena i kafića s otvorenim terasama. Često su se ovdje u ljetnim mjesecima znali održavati koncerti, druženje u prirodi i razne manifestacije, a među poznatijima je glazbeni festival Ferragosto Jam, koji je privlačio na tisuće mladih zaljubljenika u glazbu, kampiranje i druženje u prirodi. Kada jednom ovdje dođete, uvijek ćete se poželjeti vratiti, jer Orahovica je geografski dobro smještena, pa nije previše udaljena ostalim slavonskim gradovima, ali isto tako niti onima iz središnje Hrvatske. Bilo da se radi o jednodnevnom izletu, vikendu ili višednevnom odmoru, ovdje ćete zasigurno pronaći svoj mir, nadisati se svježeg i čistog planinskog zraka i napuniti baterije koje nam svakodnevni brzi život zna tako brzo isprazniti. Hvala što ste odvojili vrijeme za ovo kratko i predivno putovanje. Ako vam se ovaj video svidio, podijelite ga s drugima, pretplatite se na moj kanal i podržite me u stvaranju uspomena. Vidimo se u nekom od sljedećih videa.